Mislim, to je stvarno katastrofa. Dakle, još jednom, gospodine Živoderu, ne biste bili niti vratili na ambasadi da nije bilo mene, koji sam vas zajedno sa Sipovićem na predlog Vesne Pusić postavio za ambasadora u Budimpešti. Kasnije ste pobjegli u Berlin i tamo vas je prašinom prekriveno našao Plenković i vam prepoznao upravo tog mediokriteta koji mu neće smetati na mjestu ministra vanjskih poslova i koji će ga obožavati. To je to. Kakve tisuće glasova? Tisuće glasova su dobili, zahvaljujući mojoj energiji, ali energija nije jednako snaga. Nemojmo nikad u politici i povijesti miješati, odnosno poistovjećivati te dvije stvari. Energija je jedna. Ima je svaka kokoš ili pjeta. Snaga je nešto drugo. U ovom slučaju pokazali smo atrofiju, slabost, mlitavost, platvus nula kao država. Zahvaljujući Plenkoviću.